Nakon vrlo dobre jeseni i plasmana na visoko drugo mjesto sa samo dva boda iza vodećeg Zrinskog iz Jurjevca, u Željezničaru su se dogodile velike promjene. Pomalo neočekivano, nakon 5,5 godina koliko je bio na funkciji predsjednika, ostavku je ponudio Vatroslav Stojanović. Nakon njega isto je učinio i tajnik Marko Ravlić, a za njima je klub krenuo napuštati dio igrača, kao i trener seniorske ekipe Gabriel Crnković. Mislim da nijedan predsjednik ne bi trebao toliko ostati. Sad čovjek potroši, istroši sve svoje resurse i jednostavno dođe do zamora materijala, zanemariš i obitelji. Masa stvari tu se događa normalno onaj koji voli sport i koji je u tom 100% kao što sam ja bio. Jednostavno došlo je do tog zamora. Ne smije se zanemariti to što zanemaruju svi omladinski pogoni, da omladinski pogon bez kluba ne vrijedi ništa. Bivši predsjednik Stojanović klub ostavlja u rukama Saše Dragojevića, koji je i do sada puno pomagao Željezničaru. Pomažem koliko god mogu, da ljudi počnu samostalno raditi, znači da stave svoje ljude. Sale je tu došao umjesto mene, znači bio je najveći sponzor kluba, znači u mojoj 5,5 godina je donio jako puno sredstava u klub, pomagao i vjerujem da će sad uspjeti još više. Ovom prilikom se velikodušno zahvaljujem na bivšem predsjedniku na svemu učinjenom do sada, jer znam da je sve što je radio svih ovih godina za vrijeme njegovog mandata radio nesebično, sa najboljom voljom i namjerom, kako za prvi tim, tako i za omladinski pogon koji je jedan od najvećih u regiji. Brojimo jako puno djece i oni su bili prioritet i glavna i osnovna stvar zbog čega sam preuzeo ovu funkciju, ovu dužnost. Za vrijeme mandata Vatroslava Stojanovića on sam je isticao kako bi klub mogao otići u treću ligu te da ima ambiciju za viši rang, ali samo pod uvjetom da Marsonija ode u drugu ligu. To pokazuje i trenutni plasman Ljubičastih koji su na ljestvici na drugom mjestu. Klub dobro stoji, sad da je neki za ulazak u viši rang, mislim, tu masa stvari se mora pogoditi. Znate kako je situacija s gospodarstvom, privredom, sa svime u državi. Znači, danas je jako teško uopće plasirati klub u viši rang. Previše je klubova u gradu. Znači, tu je Marsonija prvi klub, Željo drugi, Amater treći. Ne može jedna općina imati 5 klubova. Jedna općina treba imati 1 do 2 kluba, zavisi kolika je općina. Trebamo smanjiti broj klubova da bi dobili kvalitetu. Klub je dobio i novog predsjednika škole nogometa Stanko Vlanić Dida, a to je Ivan Orlović. Pred novim predsjednikom Dragojevićem je slaganje uprave kluba, a prioritet je pronaći osobu koja će preuzeti funkciju tajnika. Još uvijek se slažu stvari po pitanju administracije, po pitanju ljudi unutar kluba koji će biti na svojim određenim funkcijama. Malo je, da ne zamjerite, malo još prerano pričati o tome, ali ovo se sve, sve je ovo još uvijek friško, sve se još rano desilo, što se kaže. Ali ono što me raduje u cijeloj priči, da ljudi koji su bili tu u klubu dok je gospodin Vatroslav Stojanović bio, neki ljudi su nažalost otišli, ali dobra većina njih ostaje ovdje i dalje sa istom željom i namjerom kao i ja da održimo ovaj klub na profesionalnoj razini, jer on to i zaslužio. Umjesto trenera seniorske ekipe Gabriela Crnkovića, ove zime se u Željezničar Sjelasa vratio Boris Brica, koji je amater iz druge županijske lige vratio u prvu, te je klub svom nasljedniku Bertoku ostavio na prvom mjestu. S obzirom na odlazak važnih igrača, pitanje je imaju li Ljubičasti u nastavku sezone i dalje visoke ambicije. Naravno da su ambicije kluba i uz mlade snage koje su ostale tu uz nas i uz neke postojeće igrače, starije, da se napreduje, da se ide dalje. Nastojaću svim mogućim sredstvima i angažmanom svojim odvesti klub u viši rang, ali to ne ovisi samo o meni, to ovisi i o igračima, i o treneru, i naravno o ljudima koji mene okružuju i koji mi pomažu u ovoj cijeloj lijepoj ljubičastoj priči. Trener Željezničara Boris Brica s pripremama je krenuo 15. siječnja i u kadru ima 19 igrača, među kojima su kadeti, juniori i dio seniora koji je ostao iz prošle jeseni. Tako su Ljubičaste ove zime napustili Josip Mić, Šavrić, Vrhovac, Kljajić, Čurković, Panijan, Bandalo i Lošić. Prvu pripremnu utakmicu nogometaši Željezničara imat će u nedjelju 28. siječnja od 13 sati na svom terenu protiv Zadrugara iz Doprisavaca.